Bok ljudi, pozdrav svima. Ego vas laže. Ego nas laže. Možemo i tako. Znači, ego kaže da ćemo biti potpuno sretni dok promijenimo neku drugu osobu, pogotovo partnera ili partnericu, onda ću ja biti sretan. Dok ja promijenim tu partnericu, partnera, dok ne mislim promijenim kao da za neku drugu osobu, nego dok partner ili partnerica se drugačije ponaša dok promijeni navike, karakter i tako dalje. Ego kaže da moraš znati kako ćeš nešto napraviti da bi to uspio. Kako ćeš ti ostvariti neki cilj ili san u životu, a ne znaš kako. Istina je da trebamo samo vjerovati, onda se sve otvara u životu. Ali ne, ego laže. Ego kaže, ne možeš to napraviti ako sad ne znaš kako će se to sve dogoditi u tvojem životu. Ego laže. Ego nas zavarava da imamo kontrolu nad svim i svačim u životu, da moramo i da možemo imati kontrolu, a istina je drugačija. Istina je da možemo umrijeti bilo kad, bilo kada se može dogoditi nešto, možemo izgubiti nešto materijalno ili duhovno ili neku osobu ili ništa nije sigurno zapravo. Ništa nije sigurno, nemamo kontrolu, ima neka druga sila, Bog, univerzum, stvoritelj, zakoni svemira, šta kontroliraju šta se događa. Mi možemo živjeti u sadašnjem trenutku i biti sretni, biti zahvalni na onome što imamo. Ali ego laže. Ego kaže da ćemo biti sretni i smireni kad imamo kontrolu i da smo mi ti koji kontroliramo apsolutno sve i da možemo kontrolirati apsolutno sve. Ego laže. Ovo su samo neki od primjera. Znači, moram promijeniti drugu osobu, moram biti u pravu uvijek. Bit ću sretan tek dok promijenim drugu osobu, tek dok nešto dobijem. Ne mogu nešto ostvariti ako ne znam kako će se to dogoditi. To su samo neki od primjera. Ego laže. I onda postoje ljudi koji cijelu svoju moć daju egu. Imaju ego do neba, ogroman ego, a ego ih laže cijelo vrijeme. Tko je toliko lud da svoju moć i kontrolu nad svojim životom, odgovornost, daje u ruke nekoga tko ga laže cijelo vrijeme? Očito postoje takvi ljudi. Ovim videom vam želim reći da ne trebate ubiti ego ili ga maknuti, nego ga treba imati izbalansiranog. Ego nije ono što je najglavnije i najbitnije u našem životu. Nekim ljudima se to makne i ponese ih i napumpa im se ego, ali ego laže. Ego puno toga što nam govori laže. Puno toga misli što nam dolazi iz našeg ega, to je laž. Tako da trebamo ga staviti sa strane i pokazati mu da nije on glavni. I trebamo raditi na nekim drugim stvarima koje su glavne u našem životu, koje su prioritete, a ne ego. Koje su to stvari, to svatko za sebe treba da otkrije. Budite mi pozdravljeni i vidimo se.